Dragi nebeski Oče, usred životnih kušnji i nevolja dolazimo pred Tebe sa srcima ispunjenima zahvalnošću i poniznošću. Prepoznajemo Tvoju nepogrešivu prisutnost u našim životima, posebno u trenucima kad nam snaga posustane i slabost nas obuzme. Danas podižemo glas u jednostavnoj molitvi zahvale za snagu koju nam daruješ u trenucima slabosti. Ti si naše utočište i naša utvrda, stalan izvor hrabrosti i otpornosti. Kad smo umorni i opterećeni, Ti obnavljaš našu snagu i podupireš nas svojom moćnom rukom. Hvala Ti Bože što si naša stijena i naše spasenje. Hvala Ti što nam uvijek daješ pomoć u nevolji. Tvoja nas milost održava kad osjećamo da više ne možemo napraviti niti jedan korak naprijed. Tvoja nas ljubav obavija kad se osjećamo slomljeno i usamljeno. Podari nam mudrost da se oslonimo na Tebe u trenucima slabosti, znajući da se Tvoja snaga savršeno očituje u našoj slabosti. Pomozi nam da predamo svoje strahove i nesigurnosti Tebi, vjerujući u Tvoju moć da nas nosiš kroz životne oluje. Dok se suočavamo s izazovima koji su pred nama, neka nas Tvoj duh vodi mudrošću i razboritošću. Neka Tvoj mir, koji nadilazi svako razumijevanje, čuva naša srca i umove u Kristu Isusu. Oče, zahvaljujemo Ti na poukama naučenima kroz teškoće i rastu koji dolazi iz oslanjanja na Tvoju snagu. Neka nam iskustva slabosti budu podsjetnici na Tvoju vjernost i milost. Sa srcima punima zahvalnosti upućujemo ovu molitvu zahvale za Tvoju postojanu prisutnost i snagu koju nam pružaš u trenucima slabosti. Neka Tvoje ime bude proslavljeno sada i zauvijek. Amen.